It's very bad. I live in jungle. They no give permission I can go inside. And here also people beating make problem for us. We where we stay, they say go from this place to go other place, and we go there. Police come, they also beat. I need a food. I need a place for living, for sleeping. But we rights not, but they not take the rights. I svaki dan dolazi novi, da su ovi makar, to su unutra, neka u neku, ajde. Ali ovo dolazi svaki dan, ovaj zove, one gora dolaze sa sviju strana. I ovdje sad je put, ovdje gore što ide, to sve u granicu Hrvatske. Granica je toliko kilometara velika i oni su sve, to je sve svoji 3 kilometra, ono brdo, ne Hrvatska, tamo granica. I oni tu ne mogu, tamo mogu ovdje. Znači, kod nas se može, a dalje ne ide. Noćne strane pokupo selima da drže. Ne može drugačije. Čovjek može raditi negdje vani, bez mjesec kuće i žene i djece. Ne može. Zabranjuje se kretanje i izlazak migranata izvan privremenih prihvatnih centara na području Unsko-sanskog kantona, kao i svaki drugi vid kretanja migranata na području našeg kantona. Nalaže se hitno izmještanje migranata koji se nalaze na ulicama, napuštenim objektima, privatnim smještajima i drugim mjestima van naseljenih područja Unsko-sanskog kantona. Dalje, zabranjuje se svaka vrsta prevoza migranata svim prevoznim sredstvima, autobusi, talgovozovi, kombi, taksi i sva druga prevozna sredstva, kao i prevoz, znači i prema kantonu i unutar kantona, kao i prevozna sredstva. I pored prevoznih sredstava, dakle i pješice, kretanje migranata je zabranjeno.